čak i u toj ulozi. Koliko se zapravo, evo, slušajući vas, brinem da ste možda prefin u tom smislu da je politika prljav posao, mislim. Hoću kazati, tu postoje razne vrste intriga, tehnologija tog zanata i kako on za sada ide, koja su iskustva, nalazite li sada recimo ove na prepreke koje su po prvi puta pred vama i koje vas možda izgroza kad se vratite? Ja na prepreke nalazim, ali ja lako znam otvarati vrata. Ja sam sada brojna vrata koja su se činila prije za barikadira otvaram. Ja obilazim sada Hrvatsku od Konavla do Iloka i otvaram brojna vrata. I vjerujte mi da ću ja ujediniti sve članstvo Hrvatske demokratske zajednice. Da ću ja ujediniti stranke desnoga centra i već na lokalnim izborima za godinu dana, odnosno kad su u svibnju sljedeće godine, nešto više od godinu dana, Hrvatska demokratska zajednica sa strankama desnoga centra vratit će brojne gradove, brojne općine u svoje ruke. Upravo na modelu zdrave selekcije najkvalitetnijih ljudi, gdje nećemo gušiti druge stranke, gdje nećemo gušiti kvalitetne ljude iz svoje stranke. Zašto, budući da ste se, to je samo razumljivo, vi kandidirali, pa onda ne vjerujete da je gospođa Kosor dobar lider, jer ne bi bilo mislije razloga da se kandidirate kad biste mislili da je ona to. Zašto mislite dakle da Jadranka Kosor nije dobar lider? Gledajte, gospođa Kosor je osoba koja ima zasluge velike. Zadnje dvije godine je ona borila se sa strankom koja je bila u velikim problemima, u raznim hipotekama, uz veliki njeni trud i Hrvatske demokratske zajednice, prvenstveno Hrvatska je danas u Europi. Danas ubire gospođa Pusić i gospodin Milanović, ubiru te plodove. Ali imajte u vidu da je vlada gospođe Kosor uvela Hrvatsku iz situacije gdje smo bili nigdje. Sjećate se gdje smo bili prije 2,5 godine. To su zasluge gospođe Kosor. I ona je u tome pokazala se vrlo uspješnom i to treba cijeniti. Međutim, ona u sebi nema pobjednički duh. Ona je, nažalost, pokazala isto njena biografija. Zapravo, kad god je izlazila, na demokratski način gubila. Dakle, ona nema pobjedničku karizmu u sebi. Dakle, to je žena sa brojnim kvalitetama. A za voditi HDZ u današnje vrijeme, a poglavito za voditi Hrvatsku državu u ovo vrijeme, trebaju drugačije, snažnije osobe sa većom sposobnošću organizacije, sa većom sposobnošću prepoznavanja kvalitetnih ljudi, sa većom sposobnošću prilagoditi se, taj trend promijeniti. Kao što mi u medicini, kad nam ne ide, ja moram znati drugi, treći model što učiniti ili već u petoj minuti gubim pacijenta. Dakle, za ovo vrijeme, a poglavito za vrijeme sutra, Hrvatskoj trebaju drugačiji ljudi. Znači, vi već mislite na lokalnim izborima vratiti udarac, a na parlamentarnim je vlast. Na parlamentarnim izborima zasigurno, a vjerujem da ćete me tada pozvati, u svoj studio Hrvatska demokratska zajednica sa strankama desnoga centra. Tu prvenstveno mislim na Seljačku stranku, Pravaške stranke, HDSSB i još nekoliko malih stranki koje zapravo imamo iste korijene, isto viđenje, isto učenje, ćemo preuzeti ne samo vlast, nego preuzet ćemo odgovornost za hrvatski narod i državu i vjerujte mi da mladi ljudi koji zapravo i nisu toliko opterećeni koja je stranka na vlasti, njih zanima da li će se moći školovati, da li će moći raditi, da li će moći od svoga rada živjeti. Će u Hrvatskoj kad dođe takav HDZ i takva koalicija prepoznati da je došlo nešto njihovo, nešto dobro i čime će oni postati, izići iz siromaštva po jedan, a po dva postati ravnopravni u svakome smislu drugim narodima Europe. Govorimo dakle sada o, evo, socijaldemokratskoj Hrvatskoj, govorimo o to o vašoj ambiciji da za 4 godine vratimo, dakle... Ja vjerujem i prije zapravo, ja vjerujem da ova koalicija koja je sada na vlasti pokazuje, nažalost, nesposobnost, nezrelost, neznanje i da će parlamentarni izbori biti već vjerojatno za 2 do 2,5 godine. Bilo kako i bilo kada, moje pitanje je u drugom smjeru, dakle u toj smjeni HDZ i SDP-a, bez obzira na koalicijone partnere, ipak imamo stanovitu bipartijnost u politici i bipolarizaciju hrvatskog društva. Je li to dobro? Pogotovo, dopustite samo da još poslije, znate zašto? Zato što kada bi se recimo pojmovno razlikovala ta dva pola, kao pol rada i pol kapitala, još kako i tako, mada je to anakrono naziranje na recimo nekakav društveni život u kojem se radi kapitala, to je tako možda teorijski bilo opisivano prije 50 godina, ali pitanje koliko uopće to danas relevantno, ali kod nas je još gora situacija. Mi se spuštamo iz ovog pojmovne sfere u predođbu
službeno, gdje su crveni i crni, zapravo atavizmi dvaju totalitarizama 20. stoljeća, i onda u hrvatskom narodu tinjali tinja i bio pothranjen sukob ustaša partizana, tu se još uvijek vojio po šumama i gorama. Dokle tako? Nije zdrava ta bipolarizacija, zar ne? A tako ću rado zapamtiti vaše riječi koje ste sada izrekli, zapravo tako ste dali čarobnu formulaciju. Vraćanje u to nesretno vrijeme, u crvene i crne, na ustaše i partizane, treba se vraćati u smislu samo naučiti iz toga tužnoga vremena, iz tih tragedija koje su se izdogađale u to vrijeme i posljedično sve do danas. Dakle, hrvatsku djecu, hrvatsku mladež i hrvatske ljude ni u kom slučaju ne smijemo trovati tim ideologijama, a i sadašnje stranke koje vuku na određeni način poveznice, iako je to relativna stvar, sami ste to lijepo definirali, zapravo nemaju nikakav bitni sukob u tome smislu. Ja mislim da danas nikome nije ni do partizana, ni do ustaša. A ove druge orijentacije u sustavu vrijednosti zasigurno se socijaldemokracija i konzervativne stranke razlikuju. Međutim, ni blizu toliko koliko se ističe. Jer vjerujte, u takozvanim konzervativnim strankama postoji toliko više socijalno osjetljivoga nego u takozvanim socijalnim strankama. Jer kad pogledate malo, idemo, nećemo ići iz Hrvatske, ostaćemo u Hrvatskoj, ćemo ostati. Kad pogledate malo anamneze ili kurikulume ljudi koji su lijevo ili desno, onda ćete vidjeti da zapravo tu nema, to su nekakve čudne povijesti, ko je bio, što je radio i tako dalje, koliko je osjetljiv na neke druge stvari. Nažalost, neovisno o kojoj su stranci, činili su kriminal i činili su dobra djela. Dakle, mislim da po tome neće biti bitne razlike, ja mislim da treba prvenstveno razlikovati po djelima što sada tko daje, što je dao jučer i što može dati sutra. I mislim da na tome treba izgrađivati hrvatsku mladost, neovisno na koju će se onu stranku formalno odlučiti. Tu je bit stvari i ne se vraćati u prošlost. Ja mislim da na drugome sustavu vrijednosti, zdravome, treba se natjecati tko je bolji. Franjo Tuđman je s početka 90-ih, to jest koncem 80-ih, programski odredio HDZ kao amalgam starčevićanstva, Starčevićevog državotvorstva, dakle, Radićevštine, Radićevog republikanizma i tradicije Hebrangove ljevice, to jest antifašizma. Ni ukoliko ne kao demokršćansku stranku. Konačno i personalno, to je cijela jedna grupacija ljudi koji nisu demokršćani, čini su neki način, ako hoćete kroz vladu, kralježnicu HDZ-a. Valentićan, Gregurićan, Matežan, ne bi se iscrpili njihove životne pozicije u demokršćanstvu. Tu na kraju krajeva, čujte, na početku u prvom redu tom Koruslanu jedan Manolić, čija je zasluga za formiranje HDZ-a enormna, gotovo kao Tuđmanova, i tu je na kraju kraja Mesić, bez obzira na razlaz 93. do 94. Kad vi govorite o desnom centru, idemo u kršćanstvo i sad idemo u jezgru, nije li to sužavanje zapravo onoga što HDZ treba biti? Ne, nijekom slučaju to nije sužavanje. Nijekom slučaju nije sužavanje. Sve te ljude koji ste nabrojali, svatko od njih ima svoje zasluge za HDZ i to treba, i prvenstveno za nastanak Hrvatske države, i to treba krajnje pozitivno cijeniti. Inače, u životu ne smije se gledati crno-bijelo. Dakle, nema nikoga ko je potpuno crni ili potpuno bijeli i u tome smislu gledati treba te ljude, s tim da su neki neusporedivo puno više dali, a neki manje. Neki su, nažalost, i štetu radili. Sad vam dajem prostor da me možete dalje ispitivati, ali pretpostavljam da nećete ispitivati jer vam vrijeme ističe, pa nećete imati me vremena. O, Mesić, ću vas pitati ovoga, vidim kudne. Međutim, gurkate. Hrvatska demokratska zajednica, kao što samo ime kaže, ona je prvenstveno narodna stranka. Dakle, da je najprvenstveno narodna stranka, ali isto tako treba se sjetiti i odnosa predsjednika Tuđmana. To je bliska povijest, pa mi živući znamo sve da je imao izuzetno bliske odnose sa katoličkom crkvom i isto tako treba se sjetiti kolika je zasluga katoličke crkve za opstanak hrvatskog naroda i kolika je zasluga katoličke crkve, Vatikana i papa Vojtile za dobivanje naše samostalnosti. Nemojte to, molim vas, zaboraviti. Mi Hrvati smo, nažalost, često skloni zaboraviti one koji su nam činili dobro, a relativno lako prihvatiti
one koji su nam dali nešto na štapu, nešto krivo i onda smo to doživjeli kao dobro. Nemojmo živjeti u tome svijetu. A sad naprosto na razini tehnologije osvajanja vlasti, ovim sebi ne izbijate moguće ne samo suradnike danas sutra, nego podupiratelje u ovim nakon da postanete predsjednik HDZ-a. Mislim, Jan Gregurić kada ovo bude vidio, znači pa ti imat pretjerano volje ili Valentić podupreti Milana Kujundžića. Ja se tu ne nalazi u tom svjetonazoru bezostatno. Ja ne kažem da oni nemaju ništa sa tim vrednostima. Da, ja slučajno znam obojicu. Dobro, ali to je vrlo zanimljiv moment, jer gro zapravo članova i to visoko pozicioniranih HDZ-a ne bi se ovoga, znate, mogli poistovjetiti. Recimo, doktor Mate Granić bi rekao, ja jesam, u kršenju njemu bismo i povjerovali, ne? Ali dobar dio ovog, kažem, da to uvijek nazivam chorus line-a 90-ih, ma nikako ne bismo mogli ih okarakterizati. Ne samo zato što nisu praktični vjernici ili zato što ne bi znali kredo na pamet i tako dalje. Dakle, naprosto nisu. E, da, trebate sada malo vratiti u povijest, trebamo vratiti dalje. Trebate se vratiti u ideologiju komunizma. Zapravo, ideologija komunizma bila je zatiranje vjere, tako da su brojni ti ljudi bez svoje krivice rođeni u vrijeme i odrastali kad je crkva bila zatirana i ti ljudi nisu naprosto mogli naučiti vrijednosti katoličke vjere. To nijukom slučaju ne znači da u njima nije živio katolički duh i oni su pokazali 90. godina zapravo da su upravo sa tim duhom radili pozitivno i najbolje za Hrvatsku. I ne treba po tome, znači nemojmo se samo hvatati crkve. Dakle, govorimo o vrijednostima. Svi ti ljudi koji ste nabrojali, siguran sam da su mudri ljudi i da neće se zapikavati za nekakve takozvane sitnice, da oni znaju prepoznati kvalitetu. Ti ljudi koje ste spominjali imaju puno šire poglede i znaju puno dublje promišljati nego izvući neku riječ iz nekog konteksta. Vi vjerojatno aludirate i na moju biografiju i političku i na događaj 1994. pa mislite da vas to neću pitati. Ne, kad sam u studiju, ja sam poneprije novinar, bez obzira na moje i političko i svako vrstno prijateljstvo i sa Mesićem i sa Manolićem. A na to ste misli kad kažete bilo i oni koji su radili štetu? Je, nažalost, bili oni koji su radili štetu. Ja mislim u vrijeme dok je bjesnio rat u Hrvatskoj, dok je u istinu bilo neizvjesno da li ćemo uopće preživjeti, da li će opstati nacija i koliko će žrtava biti. Da li će tada je moglo ne zaustaviti se na broju od 18-20 tisuća, mogli smo doći do broja od 200 i više tisuća da je pobjedio tada srpski agresor. Vjerujte mi da bi taj broj išao u stotinama tisuća. U tome trenutku, zbog nekakvih mimoilaženja ići raditi cijepanje stranke, ugroziti temelje države, držim da su tada krivo prosudili, da su krivo radili, ali hvala Bogu da su bili tada zaustavljeni i da ta njihova aktivnost nije ugrozila temelje Hrvatske države i temelje Domovinskog rata. Bro, ja sam tada bio, mislim, epicentar događanja, smo sa osobnom kartom i osnivao HND, drugačije su se izgledali malo i razlozi i motivi i Tuđman je drugačije postupao i prema Joži i prema ovoga Stipi, nije tada izgledalo ni malo veleizdajnički, ali dopušta imate takav nazor, no na kraju krajeva ta opcija, ako hoćete, pobjedila ovaj par godina kasnije. Nije ta opcija. Nego kako? Stjepan Mesić je dva mandata vladao Hrvatskom. Stipe Mesić je dobio, ali ne na toj ideji. Dakle, Stipe Mesić je dobio jednome spletu povijesnih okolnosti kad je umor predsjednik Tuđman, kada nije na političkoj sceni bilo organizacije, nije mislite bilo... Mislite li, gospodine Kunđić, da je moguće postati predsjednik Hrvatske bez aktivne pomoći dobrog dijela HDZ-a? Hoćete da vam ja kažem ko je tada iz HDZ-a sve aktivno surađivao na tome da Stjepan Mesić postane predsjednik? Mnogi koji će danas sutra možda biti vaši ovoga takmaci na saboru. U HDZ-u je bilo i ima sada frakcija, što je normalna stvar. Tako da ne trebate mene otkrivati, ja znam. Mene možete ispitivati srednjovjekovnu povijest, možete se vratiti u Rim, u Egipat, možete sa mnom razgovarati, ali isto tako, s obzirom da nažalost imam dosta godina, možete onda ispitivati blisku hrvatsku povijest, tako da ja to znam. Možda ne kao vi, ali skoro kao vi znam te relacije. Tako da treba staviti stvari u kontekst vremena i ne treba suditi previše o tim stvarima i događajima. To je bilo tako vrijeme, to su bili tada težnje, pokušaj ljudi da preuzmu vlast, što je normalno jedno takmičenje. Ja se ne bi dao previše uvlačiti u to vrijeme. Mislim da je to bilo pa prošlo. I'm on the...